Imam 14 godina, ali ove godine punim 15. Pa i tekako mi znači i ovaj događaj i ova manifestacija kao i bogojavljenje gdje je to veliki praznik. Želao sam ovo i tekako da uradim već godinu dana, došao sam i uradio sam. Mi smo mislili da si ti mlađi punoletnik, a eto ti nisi još uvijek punoletan. Koliko je trajala tvoja duhovna priprema za ovaj dan? Pa da, i tekako psihički trebate mnogo, budete jači, lako je ući u vodu, ali treba znati šta radiš. Pa pripremio sam se, malo sam izlazio ovako napolje, plivao ovdje po jezeru, napolje na bazenima, imao mi bazen u Kragujevcu, te sam znao šta radim. I tekako, da. Značajna pobjeda za tebe, upravo će biti uručeno priznanje. Filipe, kako se osjećaš trenutno? Super, mada i u vodi sam se osjećao super. Nije bilo hladno? Pa u početku jeste, ali navikao sam se brzo, to mi se svidjelo.